Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas će u našoj zemlji prevladavati pretežno kišovito vrijeme, a sunčani intervali će se tek ponegdje zadržati. U istočnoj i centralnoj Bosni utorak će proticati uz pad atmosferskog pritiska koji donosi kišovito vrijeme. Dnevni maksimum od 30 stepeni očekivan je standardno u Zvorniku. Prosječne temperature nastavljaju se i narednih dana u regiji Semberije i Posavine, te će maksimum iznositi 32 stepena u Brčkom. U prvom dijelu dana iste će iznositi oko 19. podioka, a vjetar će izostati. Tokom dana će padati kiša, čiji će intenzitet slabiti u ranim večernjim satima. Na zapadu i severozapadu tokom dana će dominirati i kišovito vrijeme, a vrijednosti zraka biće prilično visoke, te će u zraku biti prisutan osjećaj sparine. Živa u termometru dosezaće do 29. podioka. U Hercegovini ljetne temperature očekivane su u Širokom Brijegu, Neumu i Međugorju, u kojima će stanovnici moći prikupljati vitamin D. Ostatak gradova očekuju ljetne padavine, a u idućim danima prognozirana je stabilizacija vremenskih prilika. Danas će diljem Hrvatske prevladavati sunčani intervali, dok će u Dubrovniku zbog nestabilne anticiklone pristići padavine. U susjednoj Srbiji utorak će proticati uz pad atmosferskog pritiska, te će uslijediti padavine. Danas će posvuda u gradovima iz okruženja biti sunčano i toplo, dok će u Budvi biti kišavito. Toliko vremenskim prilikama, hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije. Lijep pozdrav!